Zahvaljujem potpredsjedniče Hrvatskog sabora. Poštovani kolega, ja imam puno godina da bi ja sad ovdje se nekom trebao dodvoravati, tako da neću ni vama, ali ono što doista želim je reći da ste to profesorski objasnili na situaciju u Krapinsko-zagorskoj županiji. Znači, ne radi se ovdje o sanaciji područja, nego se radi izmjenama prostornog plana da bi se nekom omogućilo da dođe u park prirode i da napravi novo eksploatacijsko područje. A vi ste ovdje, svi smo svjedoci, vjerujem i oporba, da ste vi bili inicijator te inicijative da bude park prirode Ivančica i da sad želite da se u tom istom parku prirode rade određene aktivnosti. Mislim da kristalno jasno ono što ste rekli i vjerujem da će i župan Krapinsko-zagorski shvatiti o čemu govorimo. Hvala.